Pozdraviti gospodina Tomislava Vrdoljaka, uvaženi konzul Republike Hrvatske u Livnu i izaslanik veleposlanika Republike Hrvatske Ivana Delevekija. Uvaženi konzul je naš sljedeći govornik. Izvolite. Poštovane dame i gospodo, dragi hrvatski bojovnici, pripala mi je izuzetna čast da vas mogu pozdraviti u ime veleposlanika Delevekija, koji je nažalost morao otići, u svoje osobno ime, u ime Ministarstva vanjskih i europskih poslova. Dozvolite mi da na poseban način pozdravim ovdje nazočne rodbinu, roditelje poginulih, zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, jer s posebnim pijetetom se danas trebamo prisjetiti njih. Jutro smo obišli sva ta stratišta gdje su najhrabriji od nas dali ono najveće što su imali, dali su svoje živote. I sigurno da smo se sami u svojim mislima prisjetili tih slavnih dana oslobođenja grada Kupresa i siguran sam da nam srce danas malo jače kuca, bez obzira što ne živimo baš tako dobrom vremenu, jer su to govornici naglasili prije mene, ali ne treba oprejavati, kao što je rekao general Glasnović, a ja ću se nadovezati na to njegovo neočajava i hrvatske puče, gdje je jedan hrvatski pjesnik, sigurno i vama znan, gospodin Ante Nadamir Tadje Šutra, iz Nina u jednoj svojoj pjesmi kaže: neočajava je hrvatski puče, već baklje u žeži, jer mi smo pobjednici. I to nek nam bude uvijek u mislima. I evo s ovoga mjesta još jednom iskrene čestitke svima vama, živim sudionicima oslobađanja Kupresa. Posebno pozdrav upućujem još jednom obiteljima poginulih, zatočenih i nestalih hrvatskih branitelja, jer u to vrijeme se nije pitalo odakle tko, da li je netko s druge strane ove prelijepe planine Dinare ili ovamo s ove strane u Hrvatskoj Republici Herceg Bosni. Svi smo se tada osjećali jedno, branili smo hrvatsku zemlju iz jedne i s druge strane granice. Nažalost, nakon rata nismo baš tako ostali povezani, ali sam siguran da će, pa evo i ovo otvaranje konzulata Republike Hrvatske u Livnu i drugih konzulata na području Bosne i Hercegovine doprinijeti da se pomogne Hrvatima u Bosni i Hercegovini da ostanu i ostanu. Jer ovaj narod je ostajao i kad je bilo puno teže, uvjeren sam da će ostati i u buduće. Dragi žitelji Kupresa, još jednom od srca vam čestitam dan oslobođenja Kupresa, a vama, pripadnici specijalne policije, čestitam vaš dan i da nam Kupres zaista procvjeta, kao što reče kolega iz Zagreba, da ta hrvatska ruža, a to je naš Kupres, procvjeta u pravom smislu riječi. Hvala vam i svako dobro vam želim.